Ocjenjujem tvoj lokalni klub part 168. Zaprati idejni NK Orešac. Kada uporno denete i zapratite, zapravo u zadnje vrijeme nije tako teško doći na red. Ako još i niste, znači da vam je klub neaktivan na društvenim mrežama ili razina upornosti nije ko u ostalih. Jakov između ostalog zna o čemu pričam. A gdje je Orešac uopće? Općina Suhopolje? Ništa, a? Virovitičko-podravska županija. Članovi prve ŽNL VPŽ u kojoj su završili 12. od 14 klubova, ne zvuči baš dobro, jel da? Čak su i zadnji rezultati malo klimavi bili, ali idemo se baviti onim lijepim u klubu. Klub se prema svom terenu odnosi savršeno, čak im u tome pomažu i susjedni klubovi, što je predivna gesta, ovo još nisam vidio. Tribine za gledatelje su tu, a teren se nalazi usred polja, predobro. Znači pravi onaj lokalni klub kakav tražimo, to je ta esencija nogometa. Klubske boje na svakom koraku, zastavica za navijače su tu i nezaobilazno jedinstvo u slačionici i van njega. Odmah vidite da je rezultat manje bitan i da je svakako guž bit ovdje. Dres kluba, čak ćemo 2 komada pogledati jer imaju lijepe slike. Prvi kockasti dres marke Total Sport, jako lijep dizajn, naravno vuče na dres Repke što je sasvim legit, ipak im i grb ima kockice, ali proćemo to malo kasnije. Drugi dres također kockice, ali crna kombinacija, još ljepši dres po meni, ovo je moj favorit. U ovom segmentu si je bome klub dao jako puno truda. Što se grba tiče, klasičan oblik, iako ima onaj zanimljivi zaokret gdje je nogometna lopta van grba i tako ide malo van gabarita. Ostatak grba u kockicama kao i dres, imamo ovdje i pri vrhu ime kluba, a jedna kockica je čak ugostila i srce. Tako nešto slično možemo vidjeti i na grbu hrvatskog dragovoljca. Društvene mreže su im solidne, mada ne otkrivaju previše, te su u 2025. bili dosta aktivniji. Nadam se da će ih ovaj video potaknuti da se malo još aktiviraju. Zanima nas Orešac ekipa, dajmo! Naravno, hvala vam na praćenju i pisanju, mi idemo dalje kao i uvijek. Sad vi znate kao Jakov, znači samo zaprati, da vidimo dalje!